i našli smo jedan, imamo jedan nacrt rješenja prema kojemu ćemo sada svi zajedno ići. Dobro je da smo se ovako našli svi za istim stolom, budući da neke administrativne stvari drugačije ne bi mogli razriješiti. Imamo u vidu preuzimanje ordinacije, ona se neće desiti sutra, ali računamo kroz 2 do 3 tjedna možda bi bio neki razumni rok da do toga dođe. Sada svi ovi pacijenti koji su trenutno bez zdravstvene zaštite, oni mogu kao hitnoću potražiti skrb od bilo kojih od ponuđenih ostalih doktora bez potrebe za promjenom kartona. To promjena kartona isključilo je, kako ste rekli, samo kada se traže doznake, samo u toj situaciji. To će biti problem, da. To je onda nužno, ali vjerujemo da ćemo, kažem, kroz nekoliko tjedana, 2 do 3 tjedna uspjeti riješiti. Možda više o tome mogu reći, ne znam, gospodin Baretić ili Mozetić je tu već. Pa evo, u samom slučaju i ravnatelj regionalnog ureda HZZO i ja smo raspravili zajedno sa načelnikom općine o mogućnosti rješavanja ovog problema. Mi kao Dom zdravlja smo u svakom slučaju spremni ovdje pomoć, međutim postoje određene zakonski okviri zbog kojih to nije moglo biti učinjeno u prethodnom razdoblju. U dogovoru s Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje će se taj administrativni ili ugovorni izazovi riješiti i očekujem, kao što je načelnik rekao, u idućih 2 do 3 tjedna da ćemo imati rješenje. Kad kažem rješenje, mislim konkretno tim koji će nastaviti zbrinjavati kao treći tim ovdje u Lovranu građane Lovrana, odnosno sve one koji su tu ordinaciju odabrali kao svoju ordinaciju. Kao što je načelnik rekao, dakle, sva stanja koja zahtijevaju zdravstvenu brigu će biti zbrinuta u ukupno 13 ordinacija koje se nalaze na Liburniji. Preostalih 13 ordinacija, bilo oni koji su u sastavu Doma zdravlja, bilo oni koji su privatnici u ugovornom odnosu s HZZO-om, u ovom trenutku bez potrebe za prijenosom kartona, a nakon toga dolaskom novog tima će se jednostavno nastaviti rad ovdje. Evo, molimo za razumijevanje jer u ovom razdoblju je trebao dogovor sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje kako bi mogao postojati kontinuitet pružanja zdravstvene zaštite obzirom da dosadašnja ordinacija nije bila u sastavu Doma zdravlja. Ja bih samo dodao još jednu stvar. Ovo, mislim da je bio prvi sastanak ovog tipa, otvorila se jedno pitanje, ovo nije prvi takav slučaj i nažalost u narednom razdoblju postoji mogućnost da se ponavljaju, možda ne u ovoj jedinici lokalne samouprave, nego u drugim jedinicama lokalne samouprave i mislim da je vrijeme da se počne ulagati u budućnost, u specijalizacije doktora, jedinice lokalne samouprave, regionalne samouprave zaista ulažu velika sredstva u najrazličitije stvari, ja kažem, ali ovo je nešto osnovno gdje će zbog godina koliko doktori imaju trenutno, morat ćemo početi najozbiljnije o tome razmišljati. Ja bih samo nadodao da se ne radi samo o liječnicama i liječnicima, nego o kompletnom zdravstvenom kadru. Dakle, nedostatak zdravstvenog kadra, odnosno općenito kadrovski problem, će biti jedan od ključnih problema s kojima ćemo se u idućem razdoblju boriti. To naravno nije posljedica nečega što je bilo jučer, nego prethodnih razdoblja, ali evo istovremeno vezano uz specijalizacije koje je načelnik spomenuo, trenutno u Domu zdravlja Primorsko-goranske županije 45 liječnika i liječnica je na specijalizaciji. To znači da umjesto njih u ordinacijama rade drugi ljudi, ali to znači da smo proteklih 5 godina planirali što će se u idućih 5 događati. Nažalost, prethodno vrijeme ne možemo vratiti, ali kao što sam rekao, potrudit ćemo se evo, premostiti ovo kako sam prethodno napomenuo. Evo, želim samo reći da pohvaljamo ovu inicijativu načelnika i da je ovaj sastanak upravo bio nužan i potreban. Svima nam je tu i zajednički interes, a to je osiguranje daljnji nastavak dostupnosti zdravstvene zaštite za sve građane osiguranike koji pripadaju ovom području. Mislim da smo postigli evo dogovor i da idemo ka tome da se iznađe kvalitetno rješenje.